kultura. Pokret je nastao kraj 70. godina prošlog stoljeća u Americi, točnije u New Yorku. Sastav je mogla biti bilo koja tineđerska skupina bez obzira na glazbeni talent i obrazovanje. Odjeća je bila puna bizarnih i neobičnih elemenata. Najpoznatiji predstavnik punka bila je punk rock grupa Sex Pistols. Pobornici punka bore se protiv nuklearnog rata, rasne nejednakosti, okrutnosti prema životinjama, te žive od danas do sutra.